Dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam i zahvaljujem najprije gospodinu Capaku što je sa nama kao i članicama i članovima Vlade koji su također ovdje danas. Broj dnevno zaraženih danas je nažalost premašio 4.000 i zbog toga ćemo nakon konzultacija sa epidemiolozima, sa stručnjacima danas predstaviti novi paket mjera za suzbijanje širenja zaraze Covidom-19 kao što sam i najavio prošlog petka nakon sastanka sa znanstvenim savjetom. Nakon što nam se dnevni broj zaraženih gotovo pa prepolovio od početka do kraja rujna, od početka listopada taj broj je ponovno počeo rasti po visokim stopama. Tada sam upozorio da je ovaj virus ozbiljna prijetnja zdravlju i životima. To govorimo na svakoj sjednici Vlade. Istaknuvši da dolazak jeseni pogoduje širenju virusa, onom drugom valu o kojem smo govorili ovoga proljeća. Još jednom sam pozvao sve da odgovornim ponašanjem štitimo jedni druge jer nam možda dolaze teški dani, a nitko ne zna koliko će pandemija trajati. Kontinuirano smo pozivali na izbjegavanje privatnih i obiteljskih okupljanja, kao i na nužnost smanjivanja nepotrebnih druženja jer se pokazalo da su to glavni izvori zaraze. A tada su nam se brojevi udvostručavali svaki tjedan. 25. listopada postrožili smo mjere i dodatno ograničili javna okupljanja, što je pridonijelo usporavanju rasta, ali nažalost nedovoljno. I brojevi, iako su sporije rasli, još nisu počeli padati. Znali smo da je jako teško sa sigurnošću davati procjene i da neće doći do smanjenja brojeva ako se svi zajedno ne budemo pridržavali mjera, jer je osobna odgovornost od svih mjera daleko najučinkovitija. Zato smo neprestano pozivali na osobnu odgovornost kako bismo izbjegli zaoštravanje mjera i vjerovali da to možemo postići ako svatko od nas da svoj doprinos. U više navrata sam naglasio da o svima nama ovisi hoćemo li spasiti tuđe živote, kao i naše. Hoćemo li spasiti tisuće radnih mjesta i hoćemo li zadržati gospodarsku aktivnost. Pozivali smo sve na maksimalnu odgovornost i na solidarnost i upozoravali da se situacija može pogoršati ne budemo li se pridržavali mjera. Mi, nažalost, posljednjih tjedana u tome nismo u potpunosti uspjeli i sada smo primorani dodatnim ograničenjima za društveni život i gospodarske aktivnosti pokušati suzbiti širenje epidemije kako bismo djelotvornije suzbili kako bismo mnogo djelotvornije suzbili da su se mjere bolje poštovale. No, želim još jednom naglasiti da bez obzira i na mjere koje ćemo usvojiti odnosno predstaviti danas, a stupit će na snagu u subotu, daljnja dinamika zaštite od virusa ovisi opet o svakome od nas. Jer i ako se mali broj okupljenih osoba ne bude pridržavao mjera, zaraza će se nastaviti širiti, pa možda ni ove mjere koje ćemo sada usvojiti neće biti dovoljne. Ovaj virus je daleko od bezazlenog. Prema dosadašnjim statističkim pokazateljima, 1 od 58 zaraženih osoba nažalost će preminuti. Sličan omjer je svugdje u svijetu i tu činjenicu treba osvijestiti i o njoj treba voditi računa. Ujedno, na 9 hospitaliziranih osoba, 1 će osoba nažalost preminuti. Brojne osobe koje su preboljele koronavirus nažalost imaju i dalje teškoća i neki imaju i trajne posljedice. Stoga ja još jednom apeliram da se pridržavamo mjera koje su na snazi, da držimo distancu, da nosimo maske ondje gdje je to nemoguće,
a osobito da ondje gdje je to moguće, a osobito da nosimo maske u zatvorenim prostorima, da se ne rukujemo, da izbjegavamo svaki fizički kontakt koji nije nužan, da se svakih sat vremena prozračuju zatvoreni prostori, da odgodimo obiteljska i prijateljska druženja s većim brojem ljudi, a da i kad se one događaju da svi zajedno budemo odgovorni i nosimo maske, posebno kada su s nama najranjivije osobe, a to su stariji ili osobe slabijega zdravlja. Ponovit ću još jednom, naš je cilj kad je riječ o zdravlju da vodimo računa o 4 aspekta. Prvi je da provodimo mjere o kojima danas govorimo, 2 da proširimo krug testiranja, 3 da održimo zdravstveni sustav i njegove kapacitete i 4 da se učinkovito pripremimo za distribuciju cjepiva za koje kao što možete pratiti iz sredstava javnoga informiranja polako dolazimo u fazu da pojedina od njih nakon ovih istraživanja budu i odobrena. Uspjeh po sve 4 točke uz osobnu odgovornost svakoga od nas jamčit će uspjeh borbe protiv Covida-19. Mi smo na temelju preporuka epidemiološke struke i tu posebno zahvaljujem dr. Capaku koji je na čelu Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, na temelju konzultacija sa svim nadležnim ministarstvima pripremili sljedeće mjere koje ću uz ovu prezentaciju, Zvonko ukoliko možemo pripremiti slajdove, predstaviti sada javnosti. Mjere će stupiti na snagu u subotu, dakle 28. studenog i trajat će do 21. prosinca. Uključit će praktički 4 vikenda. Prvo, zabranjuju se svi javni događaji i okupljanja na kojima je više od 25 osoba na jednom mjestu. Na privatnim okupljanjima i svečanostima može biti prisutno najviše 10 osoba. Obavezno je korištenje maski za lice ili medicinskih maski na otvorenom prostoru kad nije moguće držati distancu od najmanje 1,5 metar. Javna događanja te okupljanja i svečanosti svih vrsta mogu trajati najdulje do 22 sata. Obustavljaju se održavanje svih svadbenih svečanosti. Na pogrebima, posljednjim ispraćajima i polaganjima urni može biti prisutno najviše 25 osoba, a sućut ožalošćenima se ne smije izražavati bliskim kontaktom. Obaveza je stanara, upravitelja zgrada, poslodavaca i predstavnika javnih ustanova redovito dezinficiranje svih zajedničkih površina. Na okupljanjima koja su dopuštena za svaku prisutnu osobu mora biti osigurano najmanje 4 kvadratna metra površine. Organizatori okupljanja obavezni su osigurati da se prostori u kojima se okupljanja održavaju redovito provjetravaju, da na okupljanju ne bude prisutno više od dopuštenog broja osoba i da se svi pridržavaju propisanih epidemioloških mjera. Kad je riječ o javnom prijevozu, u javnom prijevozu popunjenost ne smije prelaziti 40% raspoloživih mjesta. Prijevoznici su dužni istaknuti najveći dopušten broj putnika. Vozači, ostali zaposlenici i putnici obavezni su imati maske na licu. Kontrolu će provoditi ovih mjera inspektori Ministarstva prometa, Ravnateljstva civilne zaštite i Državnog inspektorata te policijski službenici. Kad je riječ o prodavaonicama, trgovini i trgovačkim centrima, na ulazu u te prodavaonice i trgovine mora se jasno istaknuti obavijest o najvećem mogućem broju kupaca koji istovremeno mogu biti u prostoru. Također, obavezna je primjena pojačanih mjera higijene i svakodnevnog čišćenja prostora uz redovito provjetravanje i dovoljan broj punktova s dezinfekcijskim sredstvima za ruke. Ograničenje radnog vremena za pekarnice i trgovine kruhom i pekarskim proizvodima je do 22 sata. Zabrana prodaje alkohola od 22 do 6 sati. Obustavlja se naravno i već donešena mjera rada kasina, automat klubova i uplatnih mjesta za klađenje. Obustavlja se održavanje sajmova
i drugih oblika gospodarskih i turističkih događanja ili priredbi gdje se prodaju, izlažu ili prikazuju proizvodi. Kad je riječ o ugostiteljskim objektima, obustavlja se rad ugostiteljskih objekata, dakle restorana i kafića, osim iz skupina hoteli i kampovi koji smiju usluživati samo goste koji u njima koriste uslugu smještaja. Istodobno, u ugostiteljskim objektima iz skupine restorani, catering objekti, kavane, pivnice, bifeji, krčme, konobe i sve ostalo iz skupine barovi dozvoljena je priprema i dostava hrane u radnom vremenu kao da covida nema, dakle kao da smo u 2019. godini ili ja se nadam možda nekad u drugoj polovici, ako sve bude dobro, 2021. Dakle, dozvoljena je priprema i dostava hrane. Ta dostava hrane će biti uz pridržavanje svih protuepidemijskih mjera ili osobnim preuzimanjem, dostavom, kao što je to bilo i prije, te drive-in uslugama. Kad je riječ o sportu i rekreaciji, obustavljaju se sportska natjecanja i treninzi, osim za sportašice i sportaše prve, druge i treće kategorije i to u pojedinačnim sportovima i seniorskim ekipama u najvišem stupnju natjecanja. Također, sva ta natjecanja i treninzi su bez gledatelja i uz pridržavanje epidemioloških preporuka. Obustavlja se rad teretana, fitness centara te sportskih i rekreacijskih centara. U domeni kulture obustavlja se održavanje svih amaterskih kulturno-umjetničkih izvedbi, programa i manifestacija te proba amaterskih sastava i družina uključujući i zborove. Ovo se odnosi i na crkvene zborove. Obustavljaju se izvedbe složenih glazbeno-scenskih djela koje uključuju orkestre i zborove, dakle konkretno opere i mjuzikli. Obustavlja se održavanje dječjih i drugih igraonica te organiziranih plesnih škola. Zabrana konzumacije hrane i pića tijekom kino projekcija, s tim da u kino, kao što i u kazalište, na koncert može ući točno limitirani broj osoba sukladno epidemiološkim preporukama, broju kvadrata i prema tome prodanim ulaznicama. Škole stranih jezika mogu svoju djelatnost obavljati samo online i također ono što želimo spomenuti da profesionalne umjetničke izvedbe i programi koji ne uključuju izvedbu složenih glazbeno-scenskih djela, koje uključuju orkestre i zborove, kino projekcije, muzejske galerije, izložbeni prostori su ograničeni u radnom vremenu i po broju kako je to predviđeno. Autoškole, teoretski dio nastave isključivo online, vožnja uz poštovanje epidemioloških mjera. Misna slavlja, preporuka je kad god je to moguće da se prenose putem radija i TV programa i na drugi način koji će omogućiti vjernicima da prisustvuju misnom slavlju bez dolaska u vjerske objekte. Za misna slavlja vrijedi jednako ograničenje od broja 25 ljudi, vjernika koji mogu prisustvovati. Što se tiče obveza poslodavaca, zabrana dolaska na radna mjesta radnicima koji imaju povišenu tjelesnu temperaturu, smetnje s dišnim organima, suhi kašalj, kratki dah. Smanjivanje fizičkog kontakta između zaposlenika kad god je to moguće, uvođenje rada od kuće s obzirom na narav posla, uvođenje kliznog radnog vremena, organiziranje rada u smjenama, skupinama, smanjivanje broja fizičkih sastanaka, redovito provjetravanje prostora. Sve ove mjere bit će na snazi najmanje do 21. prosinca. Naglašavam najmanje. Jer ako se do tada dnevni broj zaraženih dovoljno spusti, onda možemo razmišljati sukladno preporukama epidemiologa u tom vremenskom trenutku da se dio ovih mjera ukine ili suspendira. U protivnom, ove će mjere i dalje ostati na snazi. Naravno da nitko od nas to ne želi i zbog toga napominjem da je osobna odgovornost svih u ovim okolnostima najvažnija. Nama je, kao što znate, cilj održati i osigurati održivost zdravstvenoga sustava gdje liječnici, medicinske sestre, svi zdravstveni djelatnici ulažu nadljudske napore da izliječe oboljele i spase svaki ljudski život. Paralelno će se pojačati kapacitet testiranja i stoga je važno da izoliramo pravodobno svaku zaraženu osobu.
Mi smo, kada je riječ o narudžbi cjepiva, poduzeli sve što je bilo u domeni Vlade i to radimo u suradnji sa europskim institucijama na način da distribucija cjepiva bude pravovremena i pravično distribuirana. Ministri iz domene gospodarskih aktivnosti, a većina njih na koje se ovo odnosi su svi ovdje, će sutra ujutro imati sastanke sa različitim udrugama poslodavaca i ostalim predstavnicima gospodarstva gdje će razgovarati o mjerama kojima ćemo olakšati situaciju onih djelatnosti koje su direktno pogođene odnosno dotaknute i obuhvaćene ovim mjerama, kako bismo prije svega pomogli privatnom sektoru kao što smo učinili već tijekom ove godine na proljeće. I s te strane naravno tu mogu samo izdvojiti onu mjeru od 4.000 kuna koja će se naravno primjenjivati kao naknada poslodavcima za plaće radnika. Tu su i aktivnosti koje će Ministarstvo gospodarstva sa HAMAG Bicroom provoditi o kreditiranju, a na dnevnom redu će biti i eventualne dodatne mjere koje mogu pomoći pojedinim granama da premoste ovu situaciju sa poduzimanjem restriktivnih mjera. Dakle, kao što sam kazao prije određenoga vremena, mi smo protiv kompletnog zatvaranja, protiv smo policijskoga sata. Ono što sada radimo, radimo u cilju zaštite zdravlja i ograničavanja određenih aktivnosti za koje smatramo da će, ukoliko se svi budemo pridržavali ovih mjera, pomoći smanjivanju dinamike zaraze, sukladno tome oboljelih, hospitaliziranih, onih koji su sa težom kliničkom slikom i u konačnici broja preminulih. A istodobno ćemo voditi i dalje računa o gospodarstvu, održivosti financija i ukupne aktivnosti. Covid-19 mijenja način našega života. Mi smo u mjesecima koji su iza nas nastojali što više održati način našega života. Međutim, ovo je trenutak gdje osobna odgovornost se mjeri sa načelom solidarnosti prema drugima. I moramo u ovom trenutku odreći se određenih navika, komoditeta, svega onoga što predstavlja naš životni stil da bismo zaštitili zdravlje. Mjere koje traju u drugim zemljama u pogledu opsega restrikcija su nekada i još većeg obima i duljeg vremenskog trajanja. Mi sada to radimo jer smatramo da smo u fazi u kojoj je to nužno i to se poklapa sa epidemiološkim preporukama i na temelju struke, a istodobno ćemo voditi računa o tome da ekonomski i financijski izdržimo ove tjedne koji su pred nama. Stoga još jednom apeliram na odgovornost svih kako bismo nastavili ovu zajedničku bitku protiv Covida-19. Hvala predsjedniče. Sada možete naravno postaviti pitanje. Tu je dakle i uz predsjednika Vlade i ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo gospodin Capak koji će se, ako hoćemo još sada možda par riječi reći, pa onda možemo kasnije preći na pitanja. Imate naravno i njega dostupnog za pitanja kao i resorne ministre koji su tu. Izvolite gospodin Capak. Hvala lijepa. Evo samo nekoliko riječi o tekućoj epidemiološkoj situaciji koja je zapravo dovela do ovoga da smo išli u intenzivne razgovore i donošenje ovih mjera. Dakle, mi u ovom tjednu od 16.11. do 22.11. smo imali 15% porast novooboljelih. Prije toga, u tjednu prije toga je bilo 7,7, a tjedan prije toga 4,4. Dakle, taj rast o kojem govorimo nam se ubrzava. Naša incidencija je trenutno jedna od najviših u Europi i veća od 900 na 100.000 u 2 tjedna. Što se tiče mortaliteta, tu se još uvijek održavamo na sredini ljestvice Europske unije na 13. mjestu. Kao što znate, broj hospitalizacija i broj ljudi na respiratoru
nam također raste kao posljedica ovog rasta koje smo imali u zadnjih mjesec dana, a nažalost imamo i veliki broj umrlih, danas 51. Dakle, naša epidemiološka situacija u ovom trenutku je zabrinjavajuća i zbog toga se krenulo u razgovore oko dodatnog pojačavanja mjera. Kao što znate, prošli tjedan u subotu smo donijeli jedan paket mjera, međutim zbog toga što nam brojevi i dalje rastu se krenulo u razgovore oko dodatnog pojačavanja mjera i ove sada mjere su rezultat toga. Epidemiološki trenutak potpuno opravdava snagu i težinu ovih mjera. Mi smo nastojali, dakle epidemiološka struka je dala prijedloge oko pojedinih mjera i njihovoj učinkovitosti vezano uz smanjenje broja novooboljelih. Ono što je najvažnije da se smanji intenzitet kontakata, da ljudi što manje dolaze u kontakt i da mobilnost stanovništva bude što niža. Skupa sa ovim mjerama pojačavamo paket brzih antigenskih testova, dakle uvođenja i izvođenja brzih antigenskih testova na terenu. Hrvatski zavod za javno zdravstvo je upravo prije nekoliko minuta objavio dokument o brzim antigenskim testovima koji omogućuje da se oni vrlo široko primjenjuju na svim mjestima gdje postoje zdravstveni djelatnici sa validiranim testovima uz uvjet da se mjesto rada, mjesto izvođenja prijavi Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo i uspostavi kontakt sa platformom HZZO-a koja prati broj novooboljelih. To će nam omogućiti jednu visoku dostupnost testiranja populaciji i isto tako brzu izolaciju onih koji su pozitivni i stavljanja u samoizolaciju njihovih kontakata. Dakle, ove mjere skupa sa većom dostupnošću, brzinom izvođenja testova i stavljanjem ljudi u izolaciju i samoizolaciju smatramo da će u ova 4 sljedeća tjedna dati rezultat i da će nam broj novooboljelih početi padati. Evo, toliko za sada. Hvala. Ako bude pitanja, rado ću odgovoriti na njih. Gospodine Plenkoviću, rekli ste da će mjere trajati najmanje do 21. prosinca ako budu zadovoljavajuće brojke. Dakle, što su to zadovoljavajuće brojke? Koji je to broj otprilike dnevno oboljelih gdje bi se onda te mjere prekinule? I još jedno pitanje u sklopu ovog. Je li s ovim mjerama trebalo i moglo se ići ranije? Što se tiče svrhe i namjere ovih danas predstavljenih mjera koje će nastupiti, cilj je naravno promjena trenda. Dakle, promjena trenda od rasta kojem svjedočimo posljednjih dana ka smanjenju, to je ono što je najbitnije. Svaka takva promjena je dobrodošla. Što se tiče tajminga mjera, mi cijelo vrijeme govorimo da usvajamo mjere koje su takvog karaktera da su primjerene situaciji. Vidjeli ste i one mjere od prije 5 tjedana sada već skoro su u startu pokazale upravo one rezultate o kojima smo govorili, dakle smanjio se intenzitet, ovo što sam rekao u uvodnom dijelu izlaganja, gdje smo imali u odnosu tjedan na tjedan po danu vrlo mali rast, no nismo došli u onu fazu da smo spustili trend prema dolje. Sada proteklih dana vidimo povećani rast u odnosu tjedan na tjedan i ove mjere imaju za cilj da upravo to okrenemo u korist smanjenja dinamike zaraze. Ja bih ponovno postavila pitanje, dakle mislite li da smo ipak zakasnili s obzirom na kritike koje smo mogli čuti od nekih znanstvenika i s obzirom da ste sami sada rekli da su brojevi u proteklih tjedana rapidno rasli, čak ću vas citirati, rekli ste posljednjih tjedana nažalost nismo u tome uspjeli, apelirali ste na osobnu odgovornost pojedinaca. S druge strane imamo povećan broj zaraženih i u Vukovarsko-srijemskoj županiji s obzirom na činjenicu da prošlog tjedna znamo da se održala kolona sjećanja. Mislite li iz ove perspektive sada da je to bila pogreška? I za gospodina Capaka također imam pitanje vezano uz antigenske testove koje ste spominjali. Hoće li se oni sada pribrajati, odnosno rezultati tih testova
broju novozaraženih koje svakodnevno vidimo u izvještajima i je li to znači da povrh ovih preko 4.000 imamo još dodatno zaraženih? Što se tiče vašega pitanja koje se odnosi na kvalitetu rezultata mjera koje su bile poduzete, ja još jednom ponavljam da mjere koje su donesene prije 5 tjedana su upravo ostvarile rezultate. Danas kad gledamo situaciju vidimo da taj trend koji je bio povoljan u startu nije otišao da krivulju okrene prema dolje i zbog toga upravo donosimo ove mjere kako bismo uz mjere koje su donesene prije 5 dana smanjili intenzitet. Naš je cilj da u ovoj bitci protiv Covida-19, ja ću još jedan put to ponoviti, ne živimo kao društvo u dva paralelna svemira. Postoji svijet normalnog života, rada, snage, zdravlja, posla, pa i komoditeta, dokolice ako želite i onoga što je prirodno da ljudi žele i način na koji žele provoditi vrijeme. Istodobno postoji svemir ljudi sa teškom kliničkom slikom upravo zbog Covida-19 koji se bore za život. Da bismo našli kvalitetan balans, a cijela ova globalno gledamo, kad gledamo bitka protiv Covida-19 je naći balans između zaštite zdravlja i funkcioniranja društvenog života, gospodarstva i financija. Mjere koje donosimo upravo imaju taj cilj. Iz našeg kuta gledanja sve što donosimo, donosimo u odgovarajućem trenutku. Podaci za Vukovarsko-srijemsku županiju, ja sam pročitao prije ovoga sastanka danas stav glavnog epidemiologa u Vukovarsko-srijemskoj županiji, da on ne vidi da to ima veze sa kolonom sjećanja koja je, podsjećam, bila na otvorenom, ali i tamo smo nažalost vidjeli da dio ljudi se ne pridržava onih mjera koje su bile propisane, a to je da se nose maske i to je taj problem u kojem nastojimo apelirati na sve da osvijeste da vlastitim potezima utječu ne samo na svoje zdravlje nego zdravlje drugih. I to je utakmica u kojoj bez sinergije svakoga od nas ne možemo garantirati uspjeh. Takva je situacija diljem svijeta. Dakle, što se tiče antigenskih testova, trebamo imati u vidu nekoliko činjenica. Dakle, ti brzi antigenski testovi imaju neke svoje prednosti, prije svega lakoća izvođenja i brzina izvođenja u odnosu na PCR i jeftinoća i tako dalje, ima tu još nekih prednosti, ali ima i neke svoje mane. Dakle, ima visoki broj lažno negativnih rezultata. Dakle, kad vi dobijete negativan rezultat, niste sigurni da ste stvarno negativni, nego bi onda taj test trebali potvrditi ili PCR testom ili bi trebali za 2 dana ponoviti brzi antigenski test. To je prva činjenica. Druga činjenica je da u definiciji bolesti Svjetske zdravstvene organizacije i Europskog centra za kontrolu i prevenciju bolesti nema brzog antigenskog testa, nego isključivo PCR test. I zbog toga možemo svjedočiti činjenici da je, na primjer, u Slovačkoj, a mogu bi spomenuti brojne druge zemlje, ali u Slovačkoj kad su bile rađene one akcije gdje je 2/3 populacije u 2 vikenda pregledano sa brzim antigenskim testom, njihovi brojevi koji su prijavljivali ECDC-u i Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji su bili i dalje oni samo od PCR-a. Dakle, ovi koji su radili sa brzim antigenskim testovima nisu prijavljivani jer ih Svjetska zdravstvena organizacija i ECDC ne priznaje. Također, kod nas, sad kad imamo ovaj veliki rasap virusa, mi smo odlučili da ćemo ići u vrlo široku primjenu brzih antigenskih testova iz razloga da čim prije otkrijemo oboljele u populaciji, ali smo dali preporuku da se test radi isključivo na simptomatskim bolesnicima i na nekim mjestima se njihovi negativni rezultati upućuju onda na PCR ili ih se poziva da dođu za 2 dana na ponovno testiranje, a na nekim mjestima se isključivo radi brzi antigenski test i nakon toga im se kaže oni koji su pozitivni da idu u izolaciju, a oni koji su negativni da se jave svom liječniku za daljnji savjet. Dakle, mi u ovom trenutku ne uključujemo te brojke. Mi ispočetka jesmo uključivali, ali samo za ona mjesta testna koja su imali backup PCR-a. Dakle, to je recimo Hrvatski zavod za javno zdravstvo
koji je napravio preko 2500 brzih antigenskih testova, ali uz napomenu da je svaki negativan išao na PCR istoga dana i zbog toga smo ih prijavljivali. A sada kad imamo ovu situaciju, sad to koristimo kao epidemiološku mjeru za brzo otkrivanje pozitivnih i u ovom trenutku mi njih pratimo, sve koji su pozitivni, ali ih ne prijavljujemo. Dakle, u ovoj brojci od 4009 ti brzi antigenski testovi nisu. Ali mi ih pratimo posebno i te rezultate ćemo također objavljivati. Hvala. Može, Matea. Govorili ste cijelo vrijeme o zapravo stagnaciji i o nekakvom eventualnom padu, međutim dogodio se taj eksponencijalni rast prije otprilike možda 3 tjedna, ako ne i više 4. Govorio je Krunoslav Capak o tome, 80 do 110% je bio porast. Međutim, eksponencijalni rast kao takav matematički nije baš održiv, dakle vi cijelo vrijeme znate da raste. 4, 3, 5, 6%, nebitno. Dakle, pitanje je u principu postoji li neki podatak koji vi niste podijelili s javnošću s obzirom da 4 ili 5 dana nakon što ste predstavili mjere, sada uvodite nove mjere? Nema nikakav podatak koji mi imamo, a javnost nema. Dakle, cijela ova komunikacija o COVID-19 je od početka bila vrlo jasna. Ono što znamo mi, zna i javnost i mislim da smo u pogledu transparentnosti svih podataka, njihove ažurne objave i izvješćivanja hrvatskih građana o onome što poduzimamo i kakva je situacija u potpunosti transparentni. Što se tiče ocjena o smanjenju rasta, točno, mi smo upravo imali visoki rast pa smo onda uveli mjere pa se onda taj rast smanjio. Ako nešto raste 100% s tjedna na tjedan, a nakon toga raste 5%, znači da smo mjerama ostvarili i polučili bili pozitivan cilj tih mjera. Sada, proteklih dana, vidimo ponovno da nije došlo do daljnjeg smanjenja, nego do svojevrsnoga novoga rasta i zbog toga ove mjere idu ovdje. Dakle, prisjetimo se one strategije iz proljeća, dakle, govorili smo o čekiću i plesu. Dakle, važno je da javnost cijelo vrijeme ne zaboravi, dakle, da mjera koja bi sada reflektirala čekić, bilo bi nekakvo kompletno zatvaranje, što smo rekli da ne želimo jer imamo više iskustva i podataka o virusu i u konačnici načinu njegovog suzbijanja. Sa ovim mjerama se fokusiramo na ono što je bitno. Bitno je rad, bitan je posao, bitna je proizvodnja, bitna su radna mjesta, bitna je škola, obrazovanje i upravo na tom tragu nastojimo održati one društvene aktivnosti koje su esencijalne, a u ovom trenutku staviti sa strane sve ono što nije nužno. Da kažem nekoliko riječi o obrazovanju. Dakle, vodimo računa da cijeli sustav obrazovanja ima jedan poseban režim koji nema veze sa ovim mjerama stožera, osim okvirnih epidemioloških preporuka. Dakle, kad je riječ o fakultetima i sveučilištima u dogovoru sa ministrom Fuchsom, preporuka je za visoko obrazovanje da se ide na online, osim onih studija koji imaju programe tipa laboratorijske vježbe ili nešto što zahtijeva po smislu i sadržaju tog studijskog programa dolaske na fakultete. A što se tiče srednjih škola, podsjetit ću tu da je po modelima koje imamo, inicijativa za eventualni prelazak na online nastavu na ravnateljima tih škola i osnivačima. Dakle, svi znate da su osnivači jedinice lokalne i područne samouprave. U tom pogledu, na temelju njihove inicijative, dogovorima sa stožerom i nacionalnim i županijskim, može se preći i na online nastavu kada je riječ o srednjim školama. Isto tako, ministar znanosti i obrazovanja u suradnji sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo, u suradnji sa ministrom Berošem, predlaže i da se trajanje školskih praznika koje je predviđeno od Božića do Sveta Tri kralja produži još jedan tjedan kako bismo nakon eventualnih druženja koja se mogu dogoditi u obiteljskom krugu u vrijeme blagdana osigurali još za jedan dodatni tjedan što je naravno sa epidemiološkoga
aspekta dobro. Mogu samo doktoru Capaku jedno pitanje, s obzirom da je bilo po dva. Koji učinak vi očekujete 21.12.? Koji je to broj koji moramo postići svi zajedno da bi se mjere onda ukinule ili ublažile ili pak nastavile? Dakle, premijer je tu bio sasvim jasan, dakle, očekujemo preokret trenda, da nam počnu padati broj novooboljelih. Kao što znate, postoje ti prediktivni modeli. Vlada Republike Hrvatske je osnovala jednu radnu skupinu koja se bavi prediktivnim modelima. Ti modeli su za sada više orijentacijske naravi, nisu za objavu u javnosti i mi ćemo možda kroz nekoliko dana imati neke predikcije koje bi to brojke bile uz uvođenje ovih novih mjera, jer svaki takav model uključuje mjere. Dakle, modeli koje smo mi do sad koristili uključuju mjere koje su do sada bile na snazi, ove nove mjere tek trebamo uključiti u model. Tada ćemo možda imati nekakve brojčane predikcije, a kao što znate, to smo već puno puta komunicirali, svaki izlazak sa brojkama je jako nezahvalan i može biti vrlo pogrešan. Kad budemo imali neke malo sigurnije rezultate i sigurnije brojke, mi ćemo sasvim sigurno podijeliti to sa medijima i sa javnosti. Hvala. Može Nikolina Ćosić. Dva pitanja ako može. Najprije s obzirom na to da je zaključeno kako dosadašnje mjere nisu pokazale rezultate jer ih se nije dovoljno pridržavalo, da tako kažem, razmišlja li se ipak u smjeru toga da se uvedu nekakve nove kazne za nepridržavanje mjera po uzoru možda i na druge zemlje pa i neke susjedne, primjerice za nenošenje maski u zatvorenom prostoru, govorimo o novčanim kaznama? Da, razmišljamo i o tome. To je jedna od aktivnosti koju ćemo poduzeti. Ja moram priznati da radimo nerado. Nerado zato što cijela ova bitka protiv COVID-19 koji je zaista jedan fenomen i problem s kojim se niko nije još do sada susreo u ovakvim razmjerima globalno od španjolske gripe, evo zadnjih 102 godine. Zašto to govorim? Govorim zato da je temeljno načelo borbe s COVID-19 bilo načelo povjerenja, načelo solidarnosti, načelo razumijevanja specifičnosti ove bitke sa virusom koji se prelazi kontaktima s jednoga čovjeka na drugoga čovjeka. Dakle, vrlo nezahvalan protivnik. I mi kao Vlada nismo sretni ako moramo ići sa mjerama koje su karaktera koji će imati sankcije protiv naših građana. Mi s time nismo sretni. Mi nismo sretni jer imamo povjerenja u hrvatski narod. Imamo povjerenja u naše sugrađane da razumiju koliko je ova bolest opasna za one koji su starije dobi i krhkoga zdravlja. Na tim temeljima funkcionira društvo. Na tim temeljima funkcionira obitelj. Moramo se čuvati, moramo se štititi. Ako će se neki među nama ponašati na način koji je bezobziran prema drugima i svojim ponašanjem će ugroziti druge, onda mi nakon ovog iskustva u ovoj 2020. moramo posegnuti i za mjerama koje će imati sankcije. To radimo užasno nerado. Meni je osobno to problem. Jer znam koliko vremena svi ovi ljudi koji su ovdje, a osobito naši liječnici, naše medicinske sestre, naši epidemiolozi, infektolozi, svi zdravstveni djelatnici ulažu i riskiraju svoj život da bi spasili drugoga. U odnosu na one koji se ponašaju kao da ih to nije briga. I tu ćemo morati napraviti distinkciju između onih koji su odgovorni i onih koji nisu. To je sljedeći korak. A ove mjere imaju za cilj da u ovom razdoblju godine, dakle razdoblju pred Božić, razdoblju do Šašća koje slijedi, da se malo okrenemo i promislimo i saberemo kakva je ovo godina bila i što možemo učiniti jedni za druge, da se malo više čuvamo. To je smisao ovih mjera. Mi ćemo iznaći način ekonomski i financijski da očuvamo radna mjesta u partnerstvu s onima koji su pogođeni i od njih očekujem razumijevanje, osobito tijekom razgovora koji će se voditi sutra.
Jer ne radimo zato što, eto tako, nismo znali što bismo drugo činili pa ćemo nekome onemogućiti da se bavi djelatnostima koje su njegov kruh i njegova zarada i njegova egzistencija. Ne radimo to zato da bi nekoga ugrozili, nego da bi sačuvali zdravlje većine. I tu očekujem veliku društvenu solidarnost i odgovornost. Ovo je jedan od takvih trenutaka kako je u konačnici i cijela ova godina. Iako može još samo vezano uz ove nove mjere, postoji li mogućnost izuzeća određenih županija od ovih mjera? Konkretno Istarska županija, načelnik Kozlevac je rekao kako smatraju da kod njih žarišta nisu, primjerice ugostiteljski objekti koji će se sada zatvoriti, pa ili da ih se izuzme iz toga ili da se odredi nekakva odgoda te mjere za njihovu županiju. Dakle, velike su razlike između pojedinih županija u Republici Hrvatskoj, zbog toga smo mi insistirali u razgovorima sa Europskom komisijom oko toga da bude regionalni pristup za Hrvatsku. I mi posebno za svaku županiju prijavljamo podatke Europskoj komisiji, međutim u ovome trenutku je cijela Europa u crvenom i čitava Hrvatska je u crvenom, pa onda nema primjene onoga o čemu smo razgovarali sa njima, a to su one zelena, narančasta i crvena zona. A u ovome trenutku je Istra, kao i sve druge županije, debelo u crvenoj zoni. Njihova incidencija je 10 do 12 puta veća od one incidencije koja je predviđena za granicu crvene zone, a to je 50 na 100.000 u 2 tjedna. Dakle, u ovome trenutku je incidencija toliko visoka da mislimo da nema potrebe da razgovaramo o tome da negdje budu mjere ove koje se na nacionalnoj razini horizontalno donose ublažene, a i osnovno načelo tih mjera da se one donose za čitav teritorij Republike Hrvatske, a na lokalnoj razini one mogu biti jedino strože, a ne blaže. Evo, ako mogu se ja nadovezati, dakle, mi smo imali jučer sa županima, nakon što je premijer prekjučer, ja mislim, isto imao sastanak sa njima i bilo je razlika od župana do župana, bolje reći od županije do županije, različitih prijedloga. Ono što je načelo koje se aktivno provodi negdje od kolovoza pa sve do danas, to je da je stožer civilne zaštite na nacionalnoj razini donosi mjere, a županije uvijek mogu donijeti neke dodatne mjere, međutim one mogu biti jedino mjere koje su oštrije, odnosno strože od onih koje se donose na nacionalnoj razini. Taj pristup mislim da je opravdan, već i prije ovih mjera više od pola županija ima neke mjere koje su oštrije od onih koje se donose na nacionalnoj razini, tako da ta mogućnost postoji naravno i dalje. Kad je u pitanju donošenje mjera, odnosno predlaganje mjera sa razine županijskih stožera, a što se tiče blažih mjera od ovih, mislim da je kolega Capak zapravo dao epidemiološko tumačenje i činjenica je da po incidenciji, iako ima razlika od županije do županije, te razlike se vrlo brzo mijenjaju, a zapravo su sve hrvatske županije u crvenoj zoni i to u brojevima koji nas i te županije, ali i državu drži u ovom trenutku daleko od zelene zone koja je po standardima koje je i prihvatila Europska unija negdje incidencije 50. Ja. Hvala ministre. Može Nikol, pa ćemo dalje. Ja bih se nadovezala za tajming vezano za donošenje mjera. Naši liječnici i znanstvenici su vas već duže vremena upozoravali da malo pooštrite, to jest ne malo, nego dosta da pooštrite mjere.
Upravo ovaj tjedan, početkom ovog tjedna, Europski centar je objavio i izvješće s projekcijama po zemljama do siječnja u kojem su predvidjeli Hrvatskoj dramatičan rast novozaraženih i preminulih u slučaju neuvođenja strožih mjera. Je li vas možda to izvješće zabrinulo i potaknulo da idete ovakvom mjerom na mjeru? Pa mi cijelo vrijeme imamo politiku donošenja adekvatnih mjera sukladno trenutku uz to temeljno načelo zaštite zdravlja i očuvanja društvenog života, gospodarstva i financija. Dakle, najjednostavnije je sve zatvoriti. To je najbolja epidemiološka mjera i ja sam siguran da bi svaki epidemiolog sukladno pravilima struke rekao ako imamo ovakvu pandemiju najbolje sve zatvoriti. To jednostavno nije realno više. To ekonomski, politički, pa ako hoćete i iskustveno sada nije realno. Hrvatska nije jedna od najrazvijenijih zemalja svijeta i mora se s ovom epidemijom boriti na realan način koji čuva zdravlje i koji omogućuje društveni život, funkcioniranje gospodarstva i održavanje financijske stabilnosti. I upravo su mjere koje mi donosimo na tom tragu. Mi naravno pri donošenju odluka bilo kojeg karaktera konzultiramo cijelo vrijeme struku, imamo i znanstveni savjet, imamo naše epidemiologe, nadležne u Ministarstvu zdravstva, u svim drugim resorima, Stožer civilne zaštite. Sve odluke koje donosimo na temelju podataka. Pa i ove odluke o ovim mjerama danas su donesene na temelju podataka i mišljenja struke. Prema tome, sve uzimamo u obzir. Ovo izvješće ECDC-a je jedan od podataka koji služi za svojevrsni orijentir, ali nije jedini. Može kolega Macoko. Vojslo Macoko, dobar dan. Prvo pitanje, zašto uz ove sve mjere niste predstavili i plan njihovog popuštanja, ako već niste unaprijed naveli ljudima a u trenutku kad dođe do ovakve incidencije pojavit će se ove mjere. Dakle, i taj plan popuštanja kako bi ljudi mogli planirati poslove i život. Na kraju krajeva cijela situacija psihološki bi bila lakša. Svejedno. Dakle, što se tiče održavanja što normalnijeg društvenog života u ovoj godini, ovakvoj kakva je, ako usporedite Hrvatsku sa drugim zemljama, ja mislim da smo imali puno normalniji život nego mnoge druge zemlje Europe. Puno normalniji život. I još jedan put podcrtavam. Što je meni kao predsjedniku Vlade važno? Važno mi je obrazovanje, važan mi je rad, važna mi je proizvodnja. Uz okvirni cilj zaštite zdravlja hrvatskih građana. To su prioriteti u ovom trenutku. I baš na temelju tih prioriteta, kad gledate strukturu ovih dodatnih mjera koje su ograničavajuće po svojoj prirodi, mi stavljamo fokus na ono što je bitno. I ja još jedan put tu ne mogu dovoljno naglasiti. Svaki kontakt, društveni kontakt, socijalni kontakt, to znači biti s nekim na večeri, na fešti, u kafiću, u disku ili ne znam gdje se ljudi provode vrijeme, u ovom trenutku je luksuz koji je irelevantan, nebitan je. Za zdravlje hrvatskih građana i našega društva svaki luksuz društvenog kontakta koji nije nužan je nebitan. Mi to cijelo vrijeme govorimo. Sve što možete izbjeći, a da vam nije nužno, nije posao i nije obrazovanje, u ovom trenutku je nebitno. Živimo u društvu gdje smo svi jako komotni i navikli na neke svoje načine provođenja vremena. I to je dobro i to je normalno. To je odraz našega napretka. Ali u ovom trenutku takvo ponašanje sasvim očito dovodi do toga da dolazi do kontakata gdje se virus prenosi. I onda imamo za posljedicu da nam dio ljudi oboljeva i u konačnici umire. Ovaj podatak koji sam rekao na početku, da je svaki 9. u velikom problemu je ozbiljan podatak. I ne mogu ga dovoljno naglasiti. Postoji generacija ljudi koji gotovo da ne osjete virus. Pogledajte podatke, mislim da je manje od 50 godina je umrlo sve skupa možda 15 do 20 ljudi. Je li tako, Kruni?
Znači ispod 50 godina vi gotovo da ne osjećate ovaj problem. Kad pogledate statistiku starijih, onda je situacija sasvim drukčija. I zato je važno da mi sa ovim mjerama promijenimo trend, da on ode prema dolje i da nakon toga je situacija bolja, da možemo ići u popuštanje mjera. To je cijela filozofija. Zato smo i stavili ovaj datum. Oprostite, čini mi se... Mogu ja samo još? Mogu ja? Evo, pokušat ću odgovoriti direktno na vaše pitanje. Dakle, mi smo od početka uzeli strategiju da dnevno pratimo situaciju i dnevno donosimo odluke. Dakle, neke druge zemlje su uzele strategiju da su napravile semafor, da su napravile plan. Ako brojka pređe 45 na 100.000 stanovnika u 14 dana, zatvaramo kafiće. Ako brojka ponovo padne, otvaramo kafiće. Dakle, to su strategije tih zemalja. Oni su odabrali te strategije, a mi smo odabrali strategiju da dnevno pratimo situaciju, raspravljamo o dodatnim mjerama, a isto tako ćemo, kad dođe za to vrijeme, raspravljati i o mjerama koje ćemo popuštati. Još pitanje. Očito ni vi niste shvatili moje pitanje. Dakle, pitanje je zašto ne kažete ljudima u situaciji kad budemo imali 1000 zaraženih, otvorit će se teretane. Kad budemo imali 800 zaraženih, moći će se ići u kazališta. Zašto ne date ljudima plan? Kazališta nismo zatvorili. Glazbeno-scenska djela koja uključuju zborove i orkestre ste zatvorili. Kad smo već kod toga, može li mi neko objasniti koja je razlika između glazbeno-scenskog dijela koje uključuje zbor i misnog slavlja? I zašto je misno slavlje sa 25 ljudi dozvoljeno, a takvo glazbeno-scensko djelo nije? Pa vrlo jednostavno, da ste me pažljivo slušali, ali dopuštam da je bila dugačka prezentacija, nema zborova u crkvi. Nema ih, od subote ih nema. Znači nema ih. Pjevanje je problem. Dakle, vrlo konkretno pjevanje je problem, pa ga nema ni na operi, ni na mjuziklu, a nema ga ni u crkvi. Konzistentnost mjera. Imamo još pitanje Damira, pa ćemo onda još... Ja imam nekoliko pitanja za gospodina Božinovića. Što je s odlukom o aktivaciji arene i kada će se tamo zaprimati prvi pacijenti? Je li to nešto za što postoji konkretna odluka? Isto tako nije mi baš jasno ovo oko sajmova, odnosi li se to i na zagrebački advent? Što konkretno znači? Hoće li adventa u Zagrebu biti ili ne? U kakvom obliku i podlaže li on na neki način ovim mjerama? To nisam uspjela shvatiti. Također za ministre Marića i Aladrovića, imate li procjene s obzirom na ova zatvaranja, koliko će to konkretno koštati državu? I u tom izračunu znamo i sami da je osobna potrošnja u 12. mjesecu najveća, koliko će utjecati, ima li takva neka projekcija? I onda nastavno očekivani pad potrošnje, koliko će utjecati na BDP? Dakle, kad govorimo o areni, to je odluka koju će, arena je aktivirana, samo mobilizirana, opremljena, a kad će se ona staviti u operativnu funkciju, to je naravno procjena zdravstvene struke, Ministarstva zdravstva. Ono što ja znam, ona je predviđena za bolesnike koji su već u fazi, recimo to tako, kad prođu one najteže razdoblje bolesti, svojevrsna regresija, a kada će to biti, to ćemo vidjeti naravno na prijedlog ministra zdravstva, odnosno kriznog stožera zdravstva, ali se razmišlja o tome, da. Se počnu primati prvi pacijenti, to sam vas pitala. To bi bili pacijenti iz bolnica koji bi se onda, koji možda još nisu za potpuni otpust doma, ali prije toga da još jedno vrijeme provedu pod liječničkim nadzorom. A kad konkretno, ne znam točno, ali znam da se razmišlja o tome da to može krenuti i skoro. Što se tiče ovih gospodarskih sajmova gdje se prodaje, naravno da su to i adventi. Ova odredba o obustavi gospodarskih sajmova
gdje se prodaju i izlažu proizvodi. U tom dijelu se to naravno odnosi i na advente. Što se tiče pitanja efekata na gospodarstvo i na financije, 12. mjesec u pravilu je mjesec u kojem je nešto pojačana potrošnja. Međutim, kada gledamo razdoblje prošle godine, recimo, dakle pred COVID razdoblje, 12. mjesec je u smislu izdašnosti, govorimo o fiskaliziranim računima, ponovit ću još jedanput, vrijednost fiskaliziranih računa i fiskalizacija pokriva negdje oko 1/3 ukupnog prometa, pa je jedan dobar proksi, odnosno dobra aproksimacija ukupnih trendova. Prošle godine on bio po smislu visine i izdašnosti 6. po redu unutar cijele godine. Dakle, uvijek su najizdašniji oni ljetni mjeseci u smislu vrijednosti fiskalizacije, poglavito kolovoz, srpanj, potom lipanj, a dobrim dijelom rujan i listopad. Prosinac je bio prošle godine 6. po redu. Kada gledamo proteklih 6 godina, u prosjeku je 180 milijuna računa od prosječno, možemo reći tako, i taj broj je manje više stalan, ali se vrijednost fiskaliziranih računa iz godine u godinu povećava. Za ovu godinu naravno da smo i bez ovih mjera očekivali da će u prosincu to biti, kao što je i trend cijele godine, kud i kamo manje. Mi ćemo se sjesti, naravno kao što je najavljeno, sa predstavnicima različitih udruženja da se razgovaramo i da vidimo i probamo svi skupa procijeniti koliki bi eventualni ovi efekti mogli biti, a isto tako kakav bi bio set mjera koji bi mogao jedan dio toga kompenzirati. Vidjeli smo iskustva nekih, odnosno pratimo iskustva nekih drugih zemalja. Pratimo i neke najave i preporuke već do sada što su pojedina udruženja, poglavito iz ugostiteljskog sektora, najavili. Tu moramo između ostaloga svi skupa u potpunosti definirati pojmove i općenito metodologiju, jer gledajući recimo i primjer Njemačke i njihovog takozvanog kišobran modela, vidim da nije baš u potpunosti shvaćeno što on kao takav znači, međutim u svakom slučaju razgovor će sutra odpočeti i onda ćemo sukladno tome vidjeti što će biti dalje. Hvala. Hvala. Moramo privoditi kraju. Još imamo prijavljeno jedno pitanje. Evo, kolegica Matea i to. Hvala. S obzirom da broj potvrđenih slučajeva ne uključuje osobe koje su zaražene, ali nisu testirane, pa ih se vodi kao vjerojatne slučajeve, a malo prije ste rekli zapravo da i antigenska testiranja također ne idu u ovu ukupnu statistiku. Smatrate li vi da mi imamo realan prikaz epidemiološke situacije, odnosno imate li možda neko rješenje za to, nekakvo masovno testiranje kao možda jedna od mjera u budućnosti? Dakle, o tome smo već više puta komunicirali, jer je, dakle, ono što je bilo u medijima prisutno kao dijagnoza, to je suspektan slučaj koji liječnici obiteljske medicine upisuju kao posjet pacijenta prije nego što ga šalje na testiranje i postavlja dijagnozu. Dakle, to je bio relativno veliki broj, pričalo se, odnosno bilo je u medijama 1500, naš podatak kaže da je to negdje između 2 i 3 tisuće. A što se tiče ovih vjerojatnih slučajeva, dakle kad neko dobije simptome u samoizolaciji jer je bio u bliskom kontaktu, a da ga se ne pošalje na testiranje, taj broj slučajeva je izuzetno mali. Ja bih rekao da u zadnjih 3 mjeseca ne prelazi brojku 200. Što se tiče ovih brzih antigenskih testova, rekli smo da je to jedna epidemiološka mjera i mi ne možemo, ako se rade isključivo brzi antigenski testovi bez backupa PCR-a, ih voditi kao da su dijagnosticirani PCR-om. Dakle, mi ćemo ih voditi posebno i taj broj ćemo iskomunicirati sa medijima i sa javnosti. U ovom trenutku je taj broj mali. Ne znam, ne bih znao reći koliko je jučer napravljeno tih testova, nemam taj podatak, ali mogu vam recimo sutra reći koliko je za zadnja 2 dana taj podatak. Okay. Ako može samo još, zbog čega na stranicama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo više ne možemo naći podatke o tim hospitaliziranima i brojevima respiratora i sve ono što zapravo zabrinjava javnost? Mi redovito dajemo tjedna izvješća u kojem su svi ti podaci navedeni. Dakle, jučer na večer je objavljeno na Koronavirus.hr tjedno izvješće u kojem imate sve te podatke.
Da li je možda propušteno nešto na web stranici Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo? Ponekad imamo i neke tehničke poteškoće pa možda se nešto u tom smislu dogodilo, ali garantiram vam dakle da je jučerašnje tjedno izvješće objavljeno na koronavirus.hr. Kolege, hvala vam lijepo svima na dolasku. Ovime ćemo zaključiti konferenciju. Nemamo sad više vremena, poslat ćemo vam prezentaciju i naravno još jednom popis svih mjera. Hvala vam puno. Hvala vam lijepa.